Prema izmjenama zakona o obveznim odnosima, potrošači u slučajevima prijave nedostatka na kupljenoj stvari više ne mogu birati između popravka i zamjene, već trgovac najprije šalje pokvareni uređaj na servis. I to bez obzira je li on tek kupljen i odmah vraćen. Zamjena je moguća ako uređaj nije moguće popraviti. Zatim je moguće tražiti sniženje cijene te na kraju raskid ugovora. U Centru za edukaciju i informiranje potrošača smatraju kako je to velika pljuska za građane. Kada govorimo o toj izmjeni, smatra se da je ona vezana zapravo uz održivost, kako bi rjeđe mijenjali te proizvode, kako bi bili održivi i da se s tim ide u ostvarenje ciljeva održivog razvitka. No međutim, s druge strane imamo kvalitetu proizvoda koja nije u skladu s ciljevima održivog razvitka. Vjerujem da to neće apsolutno doprinijeti održivosti dok god imamo kvalitetu proizvoda ovu kvalitetu proizvoda i te ugrađene kvarove o kojima se često priča. Ide se i u izmjenu zakona o zaštiti potrošača. Tu se ponovo provlači ova priča da će, znači, sva roba na području EU morati imati jednaku kvalitetu. Zatim, vezano uz sniženja, trgovac će morati istaknuti cijenu koja je bila 30 dana prije samog sniženja. Postoji jedna stvar koja nas u drugoj zaštitu potrošača često puta onako boli, a to je veličina slova, veličina fontova na ovim deklaracijama, na proizvodima koji su izuzetno sitne. Moramo razmisliti kako da pomognemo potrošačima, ali to ni sada neće ući u novi zakon. No zato se jako dobro u izlozima trgovina ovih dana vidi riječ sniženje, a tu se uglavnom javljaju uvijek isti problemi. Kada vam kažu da će vam se, ne znam, cijena, snižena cijena obračunati na blagajni, to ne bi smjelo, jer vi kad uzmete taj proizvod mora biti stara precrtana, mora biti nova cijena. Zatim česti upiti su vezano uz to da ne reklamiraju proizvod koji je kupljen na sniženju, što apsolutno nije točno. Znači, moraju prihvatiti nekakav proizvod sa materijalnim nedostatkom, jer u suprotnom bi trebalo stajati da je roba sa greškom, da potrošač kupuje robu sa greškom. Tijekom korona krize značajno je narasla online kupovina, slijedom toga povećao se i broj pritužbi. Što se tiče tih naših prava, ona su jako dobro regulirana zakonom o zaštiti potrošača, znači mi 14 radnih dana možemo se predomisliti, tražiti povrat novca i vratiti proizvod. E sad, s obzirom da, znači, smo na nekakvom tržištu EU, mi ne kupujemo samo robu koja je sa područja Hrvatske, pa vam taj poštanski trošak bude u principu isti, malo manji od cijene proizvoda. Tu isto treba komunicirati sa trgovcem da se i taj dio uvaži. A u ostvarivanju prava građanima u Osijeku pomaže Centar za edukaciju i informiranje potrošača, koji ih savjetuje i usmjerava, što će nastaviti i u buduće činiti.